Poštovane dame i gospodo, dragi pacijenti, predstavnici udruženja pacijenata, dragi prijatelji i partneri, Glasaj za život inicijative, rekla bih, pa potom i prijatelji ove konferencije. Meni je danas pripala čast da vam prezentujem Sarajevsku deklaraciju i dok sam se pripremala za prezentaciju, razmišljala sam o tome kako vam na najjasniji način predstaviti ideju o nastanku, kako opisati zdravstveni sistem u kojem živimo, njegove stalne uspone i padove, trenutke kada nas itekako iscrpi i trenutke kada nas ojača. I kako objasniti onu borbenost koja nas uprkos svemu vodi naprijed. Zbog toga sam odlučila da na naslovni slajd prezentacije stavim fotografiju Trebevičke žičare, pogled na Sarajevo koji svi dobro poznajemo. Sarajevo je grad kotline, grad koji diše između brda, grad u kojem se svaki uspon snažno osjeti, ali i svaki pad. Grad koji nas je naučio da se ne predajemo, da se penjemo iznova, da uporno tražimo bolje uvijek. I baš kao što se žičara podiže iznad prepreka, tako smo se i mi, pacijenti, udruženja, porodice i partneri iz zdravstvenog sistema pokušali izdignuti iznad fragmentiranosti, neujednačenosti i često nepravednih razlika. Da stvari sagledamo šire, da vidimo jasnije. Da zajednički ucrtamo put kojim trebamo ići. Sarajevska deklaracija nastala je upravo iz te potrebe da se iznad svakodnevnih izazova podignemo na nivo vizije, da iznad administrativnih linija vidimo ljude, da iznad političkih podjela prepoznamo zajedničku borbu, da po prvi put pacijenti iz svih dijelova Bosne i Hercegovine i regije govore jednim glasom. U procesu rada okupili smo 50-ak udruženja pacijenata iz cijele zemlje, ali i regiona. Mapirali smo sve ključne probleme s kojima se pacijenti susreću, od nedostatka registara, neujednačene dijagnostike, neadekvatnog finansiranja, dostupnosti terapija, prevencije i screening programa i neophodnosti pravovremenog liječenja. Vodili smo razgovore sa svim potpisnicima, saslušali njihove potrebe, tražili njihove prijedloge i sugestije i zajedno definisali dokument koji nije samo lista zahtjeva, nego plan djelovanja i minimum standarda koji pacijenti zaslužuju. Sarajevska deklaracija postaje dokument koji nije protiv nikoga, nego za sve nas. Za transparentnost, za dostupnost, za pravovremeno liječenje, za sistem koji radi za čovjeka, a ne obrnuto. Šta to deklaracija zapravo traži? Traži registar oboljelih, traži stabilno finansiranje, traži standardizaciju protokola, traži dostupnost terapija prema europskim smjernicama, tražimo prevenciju, rano otkrivanje bolesti i uključivanje pacijenata u donošenje odluka. Sve ovo predstavlja, kako sam ranije već rekla, minimum ispod kojeg ne smijemo ići ako želimo pravedan i funkcionalan zdravstveni sistem. Ovaj dokument sada stoji pred vama kao temelj, smjernica i poziv svima koji u ovom sistemu rade, odlučuju i liječe. Pacijenti više nisu tihi posmatrači, oni su informisani, organizovani i spremni da preuzmu aktivniju ulogu. Danas su pacijenti pokazali da imaju snagu, da mogu organizovati stručne skupove i da mogu biti ravnopravan partner u dijalogu o zdravstvu. I to je snaga koja mijenja pravila igre. Pošto govorim prva, bilo je predviđeno da govorim posljednja jučer, ali evo želim za kraj poslati ključnu poruku sa ovog važnog skupa i reći vam da ste imali priliku vidjeti da imamo snagu. Još jednom, vrlo važno ističem jer to nam je nekako vodilja koja treba da bude, da imamo viziju, da imamo znanje, da imamo hrabrost i da zaslužujemo pažnju onih koji treba da nas vide, pažnju onih koji u naše ime donose odluke. Hvala vam što nas čujete. Hvala što zajedno pišemo novu stranicu zdravstvene zaštite u Bosni i Hercegovini. Hvala.